Dobrodošli u temu dana. Protekla dva dana svjedoci smo kako navodni komentar hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović koji je prenio Jerusalem Post, a koja je izjavila kako je BiH nestabilan država pod utjecajem militantnog islama, stječe se dojam kako se prema predsjednici vodi antikampanja koja izravno utječe i na odnose Bosne i Hercegovine i Hrvatske. Ove teme razgovaramo s našim gostima. U studiju pozdravljam kolegu Tihomira Vinkovića, vanjsko-političkog komentatora Hrvatske radio televizije. Dobrodošli. U Splitu nas čeka doktorica Jadranka Polović, profesorica međunarodnih odnosa Sveučilište Libertas. Dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Pogledajmo najprije što je o svemu danas izjavila za Hrvatsku televiziju predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Uopće ne znam kako je došlo do te izjave, jer nisam razgovarala niti s jednim novinarom, nisam davala nikakve intervjue, niti ikakve izjave osim ove dvije presice na kojima ste i sami sudjelovali. Brojne su reakcije iz Bosne i Hercegovine, i Komšić i Džaferović. Žestoke su. Kako to komentirate? Pa, to su komentari na komentare jedne novinarke koja je to napisala. Ponavljam, to nisam rekla. A ove žestoke reakcije koje čak uspoređuju Hrvatsku s fašizmom ili fašističkom državom u potpunosti odbacuje, mislim, to je totalni nonsens. O tome neću govoriti. Definitivno došlo je vrijeme da se malo porazmisli o odnosima između Hrvatske i Bosne i Hercegovine, jer upravo suprotno, nažalost, u posljednje vrijeme vidimo niz koraka koje Bosna i Hercegovina poduzima prema Hrvatskoj, a koji su prilično agresivni od optužbi za nelegalni rad naših tajnih službi do prijetnje pravosudnim tijelima kad je riječ o Pelješkom mostu i tako dalje. Mi bismo trebali razgovarati o suradnji, o tome kako rješavati zajednička pitanja i prijetnje koje se očito javljaju ponovno na našem prostoru i kako možemo jedni drugima pomoći u rješavanju tih problema. A s druge strane, Hrvatska je tu i Hrvatska ostaje spremnom pomoći bilo kojoj susjednoj državi, uključujući Bosni i Hercegovini, u procesu reformi i svemu ostalome što trebaju ispuniti kako bi što prije postali članicom Europske unije. I što sada nakon svega? Još ako imamo informaciju, a imamo da je spomenuta novinarka reterirala, da je rekla da zapravo je predsjednica spomenula samo jedan puta Iran, da nije spominjala vladu Bosne i Hercegovine u kontekstu izloženosti militantima radikalnog islama. Dakle, šteta je učinjena. Šteta je učinjena prije svega, koliko sam ja shvatio, novinarka tvrdi da je dobila bilješke sa bilateralnog ili državnog sastanka između izraelskog predsjednika i hrvatske predsjednice. To nikad profesionalni novinar neće objavljivati. Mislim, to može biti kao nekakav podsjetnik i slično, ali nikad neće objavljivati u smislu posjeta. S druge strane, izašlo je na... Novine su vrlo značajne. S druge strane, izašlo je na vrlo vidljivom mjestu. Naslov je jednostavno takav da sugerira nešto sasvim drugo od onoga što predsjednica kaže da je razgovarala i štete učinjene. Reakcije iz Bosne i Hercegovine su, da ne citiram jednog od ljudi koji je reagirao, koji je neuravnotežen ili ne, ali reakcije su potpuno neprimjerene, prije svega zato što diplomacija ne poznaje ovakav način reagiranja, da se reagira na nešto, da se prije ne provjeri je li to istina. S druge strane, za svoje unutarnje potrebe, ako se sjetimo samo da je jučer ili prekjučer, jedan od članova predsjedništva rekao, ako moja stranka ne uđe u vlast, onda neće više biti Bosna i Hercegovina. Dakle, oni imaju svoje velikih problema. Ova dva bošnjačka člana predsjedništva očito se natječu ko će biti više nenaklonjen Hrvatskoj, odnosno ko će više napadati Hrvatsku. To nije prvi puta, to se sustavno ponavlja. Zbog čega to rade, vjerojatno samo oni znaju. Da. Idemo do Splita. Doktorice Polović, ali ovdje dolazimo do jednog još bitnog problema. Ovo je zapravo drugi uzastopni slučaj koji se dogodio predsjednici nakon državničkog posjeta, odnosno odlaska iz Hrvatske. Sjetimo se slučaja i u Švicarskoj, gdje je također bila krivo interpretirana njezina izjava vezano za rad hrvatske policije na granici, odnosu prema migrantima. Sada imamo ovaj slučaj u Tel Avivu. Kako to komentirate? Očito ne treba biti puno pametan i reći da se na jedan način vodi i antikampanja protiv predsjednice, ali vas moram pitati, po vama ima li ovdje odgovornosti samog ureda predsjednice?
Da, evo ovo je zanimljivo pitanje. Ja zapravo moram reći da predsjednica koja bi na neki način trebala biti u kampanji, koju kao što znamo još uvijek nije objavila zbog niza razloga koji čak i nisu dostupni do kraja javnosti, ovoga puta moram reći da je izložena zapravo ovaj hibridnom napadu, recimo nekakvih medijsko-obavještajnih struktura koje u svakom slučaju nisu ne dolaze samo iz zemlje, nego znači i iz inozemstva. Kao što vidimo, tu su zapravo i međunarodne organizacije. Vidjeli smo sada da se dogodio ovaj slučaj sa Jerusalem Postom, što je vrlo neuobičajno. Ono što bih rekla, to je da se namjerno na neki način njene izjave prenose krivo ili izvlače iz konteksta i za to sigurno mora postojati određeni razlog da se na neki način možda protiv nje otvori ta antikampanja, kao što ste sami rekli. Kada je riječ o uredu predsjednice, u svakom slučaju mislim da je ovo niz vrlo nespretnih situacija i nedorečenih koje do kraja nisu jasne. Prema tome, uključujući i onu izjavu u švicarskoj televiziji i ovo sada, mislim u svakom slučaju da bi ljudi koji rade u uredu predsjednice i koji su zaduženi za odnose sa javnošću, u svakom slučaju trebali voditi računa o ovome. Vratit ćemo se u Split. Kolega Vinković, stiče se dojam kako se od predsjednice pokušava napraviti hrvatska inačica Donalda Trumpa? Pa sad, nećemo sad pretjerivati baš na takav način, ali se pokušava naravno reinterpretirati ili pogrešno interpretirati njene izjave i onda moramo se vratiti na Donald Trumpa. Da, to su lažne vijesti. Ono što on stalno... Ali dobro, dakle, nakon ovog što smo čuli, danas isto negdje na naslovnici kaže, iako predsjednica to nije izjavila, sigurno je to mislila. Da, to je fantastično. Dakle, ne samo da iznosimo laži, lažne vijesti, naravno, a lažna vijest nije vijest, nego dezinformacija, dolazimo do toga da netko čita što je taj čovjek mislio. Takve sam situacije imao dok sam radio kao glasnogovornik pokojnog predsjednika Tuđmana, kad neko pokušava tumačiti ono što je čovjek rekao, a ne prenijeti, a s druge strane reći on to nije rekao, ali je tako mislio. Koliko je ovdje odgovornosti ureda predsjednice? Ne znam zaista kako oni rade, na koji način, ali običaj inače kada imate nekakve bilateralne državne razgovore, to se jednom diplomatskom frazom kaže otprilike ono što se ovdje događa ostaje ovdje. Dakle, to se ne iznosi van. S druge strane, imamo i slučajeve u svijetu kada se događaju određeni događaji, dakle kada se neke teme se jednostavno ne pokreću na nekim događajima. Ponekad je potrebno reći to upozorenje, kažem, diplomatski, ne kaže se ništa nasilno, ne smijete. Ali uglavnom, obično se kaže o ovim temama možete pitati, to novinarima, a ovo drugo ostavite za kasnije ili negdje drugdje. I to je jedan uobičajeni način komunikacije na koji se nitko ne uvrijedi. Idemo do Splita. Ulazimo u ovu predsjedničku kampanju. Koliko zapravo ona može imati štete za Hrvatsku, bez obzira dakle, na samu predsjedničku kampanju, koliko će se ona intenzivirati i sve što ona nosi, ali evo i u tom vanjsko-političkom smislu, ako ćemo govoriti i u ovom slučaju, on je zasigurno dodatno zategao odnose s Bosnom i Hercegovinom. Nešto što se ne može preko noći očito više niti prevenirati, pa niti sanirati. Pa to je veliki problem. Naime, odnosi sa Bosnom i Hercegovinom već duže vrijeme, u najmanju ruku negdje od posljednjih izbora i procesa formiranja vlasti u Bosni i Hercegovini. Znači, odnosi, možemo reći, čelnih ljudi Bosne i Hercegovine i Hrvatske jednostavno nisu dobri. Naravno, situacija se sada zakomplicirala sa Pelješkim mostom. Kao što vidimo, Bosna i Hercegovina, dva člana predsjedništva, žele Džaferović i Komšić, što je vrlo neobičajno. Hrvatski član predsjedništva želi pokrenuti spor protiv Hrvatske pred međunarodnom, vjerujem, arbitražom. Ono što oni zamjeraju, to je zapravo da se prvo treba riješiti problem granice na Neumu i smatraju da zapravo Hrvatska izgradnjom Pelješkog mosta blokira na neki način pristup Bosne i Hercegovine otvorenom moru. Međutim,
Hrvatska i Bosna i Hercegovina imaju jako dugu granicu. Ona je svega nekoliko kilometara ispod 1000 kilometara. Prema tome, to su zaista dvije susjedne zemlje koje imaju puno otvorenih pitanja. Međutim, rekla bih zapravo da se vanjsko-politički problemi, odnosno međusobni odnosi Bosne i Hercegovine i Hrvatske prelamaju, odnosno održavaju zapravo situaciju u Bosni i Hercegovini koja na neki način još uvijek pati od tih političkih podjela i možemo reći situacije da zapravo ne može zaživjeti kao država. Da, vratit ćemo se kratko u Zagreb. Možemo sad usporediti, spomenuo sam ovdje i dakle, tijek predsjedničke kampanje. Biće toga još. Predsjednica sigurno ima još državničkih obilazaka, izlazaka izvan Hrvatske. Ali evo, zanimljivo, ako ćemo govoriti o kancelarki Merkel, kakva je njena praksa kada je izvan Njemačke u odnosu, recimo, prema javnosti i prema novinarima ili nekim čak aktualnim pitanjima koja se tiču unutarnje politike same Njemačke? Pa, prateći događaje u Briselu, ali prateći to gdje se Angela Merkel kreće, dakle po svijetu, nisam baš čuo previše pitanja da netko pita o unutarnje političkim stvarima Bosne i Hercegovine. Dakle, oprostite, Njemačke. Dakle, stvar je u tome da se novinari koncentriraju na onu temu. Ako je u posjetu kao što je bila u Poljskoj ili ako je u posjetu u Kini, onda se naravno govori o odnosima tih država, čak se ne komentiraju treće države. Odnos, recimo, Kine i Sjedinjenih Država vrlo je brzo prošao na njenoj konferenciji koju je imala tamo. Dakle, bit je toga da se usredotoči na takav događaj. A ovo što se tiče Bosne i Hercegovine, koje mi je ono stalno nekako ovdje u glavi, gledajte, činjenica da oni konstantno na svaku izjavu iz Hrvatske reagiraju ovako kako reagiraju, bili reagirali tako na izjavu da je došlo od Angela Merkel ili od Macrona ili nekog sličnog. Oni, njihovi političari trenutačni koji su u vlasti, zaboravljaju da je Hrvatska članica Europske unije. I to je jedna od biti. Kad njima dođe u svijest da je Hrvatska članica Europske unije, da Hrvatska ima glas u Europskoj uniji, da je Hrvatska dio toga sustava u koji oni tvrde da žele ući, onda će se sasvim drugčije ponašati. Međutim, očito da to ne ide. Kratko ćemo još do Splita. Profesorice, možda iluzorno očekivati da će se politički vrh Bosne i Hercegovine ispričati predsjednici, a možda napose i Hrvatskoj. Samo ću spomenuti nekakve teze koje je došao iz samog političkog vrha Bosne i Hercegovine. Dakle, Hrvatska provodi toksičnu politiku, ksenofobna politika u Hrvatskoj raste desni radikalizam, neofašistički pokreti. Dakle, ovo nije prvi put da se Hrvatska tako, možemo reći, na sva usta blati. Pa ja tu nemam zaista šta dodati. Mislim da je to nonsens, vi ste sami rekli. Mislim da su to izjave koje ne treba komentirati. Hrvatska ima problema, ali to su problemi koji danas imaju zapravo sve zapadnoevropske zemlje, članice Europske unije, imaju i Sjedinjene Američke Države, a neću govoriti o problemima zapravo koji ima Bosna i Hercegovina. Mislim da su oni znatno veći. Prema tome, te sve, ovo je nezapamćen zapravo skandal, a kada govorite o isprikama, onda mislim da bi zapravo Jerusalem Post, odnosno novinarka, odnosno uredništvo lista, bi se na neki način trebalo izviniti ne samo predsjednici, nego i cjelokupnoj hrvatskoj javnosti, prvenstveno zato što je na neki način dolilo ulje na vatru i inače loših odnosa u posljednje vrijeme između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Profesorice Polović, hvala. Dakle, ispriku. Ne trebamo očekivati jednostavno. Izbjegavati ovo da se ponovi, jedino to, ako je moguće. Evo, toliko u večerašnjoj temi dana i sutra smo s vama. Vjerojatno ćemo govoriti o novom rigoroznom zakonu o cestovnom prometu koji stupa na snagu, dakle upravo sutra od 1. kolovoza. Ostanite i dalje uz program Hrvatske televizije. Doviđenja.